Narodna priča. Nasrudin i car. Nasrudin je kao dijete od 7 godina s knjigama u torbi pošao u veću školu. Srete ga ondašnji car, koji se svako jutro šetao bez pratnje, da ga ne bi poznali. Car vidje po spoljašnosti dječijoj da je bistar, te se upusti s njim u razgovor. A kuda ti ideš, sinko? U školu. Uzmi ovaj zlatnik, te kupi sebi šećerlema. Vidjet će me otac. On će me pitati otkud mi zlatnik, pa će me poslije tući. Samo uzmi. Pa ako tvoj otac upita, a ti mu kaži. Dao mi je car. Pa ti on neće ništa reći. Neće mi povjerovati. Zašto ti neće povjerovati? Zar car ikad daje samo jedan zlatnik? Ako mi napuniš torbu zlatnicima, vjerovat će mi. Car pohvali mudrost dječakovu, napuni mu torbu zlatnicima i posla ga kući.